Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo vam pokazati kako možete da nađete skup svih delilaca nekog broja. Ovdje pod A imamo broj 60. Želimo da pronađemo sve njegove delioce odnosno sve one brojeve kojim može broj 60 da se podeli. Šta mi radimo? Pa uzmemo i krenemo da delimo broj 60 sa svim tim brojevima. Krenemo da delimo sa jedinicom, očigledno je da može se podeli, delimo sa dvojkom. Sa trojkom, sa četvorkom, sa peticom, sa šesticom i tako dalje. Neko će reći pa nije valjda da ćemo sveći do 60 da završavamo tek kad to podelimo sa 60. Ne, idemo do onog broja koji kada pomnožimo sa samim sobom daje broj koji je veći od 60. Znači ćemo do broja 8. Zašto? Pa zato što je 8 puta 8 jednako 64. Dakle dobit ćemo broj koji je veći od 64. Želimo da pronađemo ove količnike, da vidimo sa kojim brojevima je ovde deljiv. Kasnije kad pronađemo te količnike, onda ćemo samo da obrnemo delioci količnike i dobit ćemo nove brojeve kojima može se podeli broj 60. 60 je deljiv sa jedinicom, to je logično. 60 je deljiv sa 2, također količnik je 30 jer 60 je param broj. Deljiv je i sa 30, količnik je 20, ako 60 podelimo sa 4, dobit ćemo količnik 15, ako 60 podelimo sa 5, to je 12, ako 60 podelimo sa 6, količnik će biti 10, 60 neće moći se podeli sa 7 i sa 8 i tu stajemo. I sada samo vršimo ovako rotaciju, dakle ono što nam je bilo količnik poste delilac, a ono što je delilac postaje količnik. Drugim mečima 60 mogu da podelim i sa 60, dobit ćemo količnik 1. Isto ovdje obrećemo 60, mogu da podelim sa 30, količnik će biti 2. 60 mogu da podelim sa 20, količnik je 3. 60 mogu da podelim sa 15, količnik je 4. 60 mogu da podelim sa 12, količnik je 5. 60 mogu da podelim sa 10, količnik je 6. I koji je onda skup svih delilaca broja 60, znači skup svih delilaca broja 60 je 1, 2, 3 4 5 6 10 12 15 20 30 i 60. E sad slično tome želimo da uradimo i zadatak pod B gdje imamo broj 140. Dakle, 140 ćemo deliti sa jedinicom, to može se podeli, može sa dvojkom i tako dalje. Dokle delimo? Pa delimo dotle dok ne dođemo do nekog broja koji kada pomnožimo sa samim sobom prebaci broj 140. Mi znamo da je 10 puta 10 100, sledeći je 11 puta 11, to je 121, zatim imamo 12 puta 12, to je 144. Dakle, čim pređemo 12, odnosno 144, 144 je broj koji je već od 140, čim to pređemo tu se zaustavljamo. Znači 140 možemo podelimo sa 1 količnik je 140, možemo sa dva količnik je 70, sa 3 nije deljiv jer zbir cifara 1 plus 4 plus 0 je 5, 5 nije deljivo sa 3. Ajde da probamo sa 4, 140 podeljeno sa 4 je 35, Zatim 140 možemo podelimo sa 5, pošto završava se sa nulom, to je 28. 140 nećemo moći da podelimo sa 6, ali moći ćemo sa 7, količnik je 20. Sa osmicom nećemo moći a podelimo sa 9, također sa 10 možemo. 140 kad podelimo sa 10, količnik je 14, nećemo moći da podelimo ni sa 11, ni sa 12. I tu se zaustavljamo kod 12-ici i sad samo ovo rotiramo, dakle rotiramo delilac je količnik, pa imamo 140 podeljeno sa 140, to je 1, 140 podeljeno sa 70 je 2, 140 podeljeno sa 35 je 4, 140 podeljeno sa 28 je 5, 140 podeljeno sa 20 to je 7, 140 podeljeno sa 14 to je 10. I dobijemo sve ove brojeve koji su Delioci. znači možemo napišemo skup svih delilaca broja 140, dakle imat ćemo da je skup svih delilaca broja 140 su prvi 1, 2, 4, 5, 7, 10, 14, 20, 28, 35, 70 i 140. Nadam se da ste uočili i zapamtili način kako možemo da pronađemo sve delioce nekog broja. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje!